Manjine u Hrvatskoj i njihovi politički predstavnici u pravilu uvijek očekuju napredak u ostvarivanju prava. Nažalost, u posljednje vrijeme svjedočimo čak ne ni statusu quo, nego pogoršanju položaja. Zbog toga Klub zastupnika nacionalnih manjina pokreće niz javnih tribina na kojima će cijelo proljeće upozoravati na ključne probleme manjinske politike u nas. Kao i svaka tribina ili skup vezan uz poštovanje prava manjina, i ova je započela rečenicom: imamo odlične standarde zaštite manjinskih prava, ali ih ne provodimo dosljedno. Ustavni zakon koji se odnosi na nas je u takvoj fazi primjene da mi nismo u dobrom dijelu toga zadovoljni, jesmo u onom izbornom dijelu, ali u primjeni konzumiranju radnih mjesta u javnoj državnoj upravi, tu je stanje katastrofalno. Nepoštovanje odredbi o zapošljavanju, obrazovanju na jeziku i pismu nacionalnih manjina i primjena zakona o uporabi jezika i pisma ključni su problemi na koje zastupnici upozoravaju od donošenja Ustavnog zakona prije 12 godina. Sad imamo, u stvari ovo je najnoviji primjer i zadnji primjer u Vukovaru, no međutim zakona koji nas snazi on se mora poštovati, kao i svaka druga, kao što mi živimo u pravnoj državi, mi poštujemo zakone i želimo da zakone poštuju i svi drugi. Normalno to nama bitno otežava, da tako kažem, i položaj, ali i neki način i osjećaj prihvaćenosti u društvu uopšte u Hrvatskoj. A sliku o manjinama uvelike stvaraju i mediji, u kojima je rečeno je položaj manjina loš. Od 160 radio postaja u Hrvatskoj svega njih 17 ima manjinske redakcije, a neke su od njih više fiktivne nego što proizvode program. Portalima koje nitko ne kontrolira često se širi govor mržnje. Osobno mislim zapravo da manjine ne bi trebali imati samo poseban takozvani getoizirajući tretman u vidu specijaliziranih emisija, već da bi se manjinska pitanja na afirmativan način trebala obrađivati i u nekim drugim emisijama, posebno informativnim, i mislim da tu mediji zapravo kao korektiv bi trebali imati jako važnu ulogu, a posebice javna televizija. Atmosfera koja se u posljednje vrijeme razvija u Hrvatskoj nije na tragu boljeg položaja manjina, a mogućnost raspisivanja referenduma o smanjivanju prava nacionalnih manjina za saborske zastupnike neprihvatljiva. Poručuju kako se, kada je riječ o ustavnim promjenama, mora unijeti i ona kojom se spriječava da se na referendumu, ma kakve uvjete propisivao, zadire u ljudska i manjinska prava. To je naše bogatstvo, to bogatstvo njegujemo, to ćemo bogatstvo njegovati jer smatramo da udruženi zajedno u ostvarivanju svih svojih ciljeva možemo postići puno veće rezultate. Rezultate ovih tribina očekuju i saborski zastupnici. Razgovorom koji su započeli ovoga tjedna u Zagrebačkom islamskom centru žele od pripadnika manjina čuti s kojim se problemima susreću, ali i dobiti povratnu ocjenu svoga rada, iznimno važnu u njihovoj političkoj budućnosti, ali i budućnosti manjina u Hrvatskoj.